Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, govoraše Isus svojim učenicima. Nema dobra stabla koje bi rađalo nevaljalim plodom, niti stabla nevaljala koje bi rađalo dobrim plodom. Ta svako se stablo po svom plodu poznaje. Strnja se ne beru smokve, niti se zgloga grožđe trga. Dobar čovjek iz dobra blaga srca svojega iznosi dobro, a zao iz zla iznosi zlo. Ta iz obilja srca usta mu govore. Što me zovete, gospodine, gospodine, a ne činite što zapovjedam? Tko god dolazi k meni, te sluša moje riječi i vrši ih, pokazat ću vam kome je sličan. Sličan je čovjeku koji gradi kuću, pa iskopa u dubinu i postavi temelj na kamen. A kad bude poplava, nahrupi bujica na tu kuću, ali je ne može uzdrmati jer je dobro sagrađena. A koji čuje i ne izvrši, sličan je čovjeku koji sagradi kuću na tlu bez temelja. Nahrupi na nju bujica i umah se sruši, te bude od te kuće razvalina velika. Hvaljen si Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Gospodin nas poziva, tebe i mene, svakog kršćanina, pa i svakog čovjeka, da upozna Isusa i da svojim životom bude kao jedno dobro stablo koje će donijeti obilje dobrih plodova. Evo, vjerujem da svatko od nas želi biti to dobro stablo koje rađa dobrim plodovima iz perspektive Božje, iz Božjih očiju gledano da su plodovi našeg života dobri. I zato nas Isus poziva da imamo dobro srce i da tako odgajamo svoje srce da bude dobro. Jer svašta, braće i sestre, može ući u naše srce i moramo bdjeti nad svojim srcem da pokvarenost ne bi ušla u naše srce. Rekao mi jedan prijatelj koji je radio u jednoj firmi i dobio je od svojeg nadređenog, od svojeg šefa, nalog da izvrši jedan čin koji bi prošao kao legalan, ali nije bio moralan. I od toga bi došla neka zarada. Taj moj prijatelj u svojoj savjesti nije mogao prihvatiti taj čin i dao je otkaz. No, Bog se za njega pobrinuo i dobio je posao u jednoj drugoj firmi i on je dobro. Evo, ima sredstava za život, za svoju obitelj i tako dalje. No, događa se da mnogo puta čovjek se ne snađe dobro u takvim situacijama i napravi nešto što je protiv njegove savjesti. I može se dogoditi da se netko i jako obogati na ovome svijetu, evo, služeći se zapravo nemoralnim potezima i drugi će reći kak njemu dobro ide i tako dalje, ali često puta to vidimo kad tada se uruši situacija tog čovjeka koji je na jedan nemoralan način došao do obilja. I to su onda tragedije i to je onda sramota kada neki velikani koji su nekoć bili možda i u javnom životu, političkom životu, društvenom životu, nekako primjer uspjeha i moći, a kasnije onda se povlači po sudovima i evo bude čovjek jadan. Evo baš ruševina bude kuća tog čovjeka, slikovito govoreći kako kaže Isus Krist u ovom evanđelskom odlomku. Evo, zato nas Isus poziva da gradimo svoj život na njegovoj riječi, na njegovoj istini, da njega slušamo. I to, braći i sestre, da ga dobro slušamo. Da slušamo samo Božji glas i ako se nađemo u situaciji da netko od nas traži ili da možda mi sami razmišljamo učiniti nešto, da se snađemo, a nije zakonito, a nije Bogu milo, a nije Bogu drago, koliko god to bilo nekako privremeno dobro rješenje, kad tad to će nam se obiti o glavu.
i raspast će se to. Pa zato je bolje imati i malo, ali pošteno, nego imati mnogo na nepošten način. Evo, Isus nas poziva da budemo vjerni njemu, da slušamo njegov glas. Zašto govorite gospodine, gospodine, a ne činite što vam zapovjedam? To je jedna dvostrukost života kršćanina koja nije dopuštena. Gospodinu se ne mili. Ako se nazivate mojima, onda budite moji, budite u svemu moji, kao da nam poručuje gospodin. Nemojte raditi kompromis sa grijehom, kompromis sa zlom. Slušajte me, govori nam gospodin, i onda kada je to nešto ugodno slušati me, ali onda kada slušati Boga iziskuje i žrtvu, i čekanje, i trud, i neizvjesnost, život u povjerenju u Boga. Bog će se pobrinuti. Ako sada i nemam, Bog će se pobrinuti. Ja ću se truditi poštenim radom i molitvom steći ono što mi je potrebno za život. A neću prigrabiti na nepošten način, privremeno si osigurati nekakvo blagostanje, a kasnije imati velikih, velikih problema. Evo, Gospodin nas poziva da budemo mudri, da razmišljamo dugoročno, i ne samo dugoročno u smislu ovog života na ovom svijetu, nego da razmišljamo dugoročno u smislu vječnosti. Gdje će biti moja duša u vječnosti za 1000 godina, za milijune godina? Evo, bit će moja duša dobro, bit će s Bogom, bit će u radosti, u miru, ako sada slušam njega uvijek, ne radim kompromis sa zlom, sa Sotonom, radi privremenog dobra, nego slijedim Kristov put. Neka nam Gospodin udijeli tu mudrost i ojače nas da se odupremo svim napastima zlog duha i svijeta. Amen.